novog ljeta u Zaprešiću neće biti dosadno. Članovi Centra za mladež pripremili su niz kreativnih radionica, igraonica, turnira i tečajeva. Cilj je organizirati slobodno vrijeme djece i mladeži za vrijeme praznika i pritom se dobro zabaviti. Uvijek nam je aktualna ta radionica izrade nakita i ukrsa. I to nije samo za curice, dolaze i dječaci. A prošlih recimo godina jako veliki interes je za dramsku radionicu. I nekakav standard je bio, 2-3 grupe smo formirali, bilo ih je i više. I evo sad sva sreća da, mislim, to je sadržaj koji fali u Zaprešiću. Izbor je šarolik, radionice izrade nakita, zrakoplovno modelarstvo, ekološka grupa, dramska grupa, radionica za srednjoškolce, radionica animiranog filma i mnoge druge. S obzirom na trenutačno stanje i sve skupa u državi, da baš i ljudi nemaju toliko novaca za otići na more i mislim da je ovo nešto što je stvarno djeci omogućava zapravo da kvalitetno provedu svoje nekako slobodno vrijeme. Znači, otići će na more, ali neće sigurno 2 mjeseca biti na moru, a Zaprešić ipak nudi, znači, raznovrsne radionice. Više informacije o radionicama potražite na stranicama centra. 13. lipnja ritmička grupa Dječjeg vrtića Vrtuljak održava svoju završnu priredbu u Pučkom otvorenom učilištu s početkom u 18 sati, dok će se projekt i izložba Visoke škole Baltazar Adam Krčalić održati u 19 sati u galeriji Razvit. U ciklusu koncerata Glazbeni prsten Zagrebačke županije 16. lipnja svoj koncert će održati Septet ad Libitum. Koncert počinje u 19.30 sati u muzeju Matija Skurjeni. 16. lipnja u Lužnici Udruga Plemička mladež organizira Jelačić bal. Program za posjetioce počinje u 18.30.